Štovane dame i gospodo, dopustite da vas sve skupa najsrdačnije pozdravim, da vas pozdravim u ime Hrvatskog sabora, da vas pozdravim u konačnicu ime Hrvatske demokratske zajednice, čiji sam predsjednik. Posebne pozdrave i izraze mog štovanja molim da prime obitelji naših poginulih branitelja. Također naši branitelji, naši ranjenici, invalidi, stradalnici Domovinskog rata i vojni i civilni. Posebno zbog toga što su ti ljudi, kao što je već rečeno ovdje, bili spremni i mnogi su dali svoje živote za hrvatski narod. Za svoju domovinu. Koju domovinu? Za domovinu Hrvatsku i za domovinu Bosnu i Hercegovinu. Zašto kažem i za domovinu Hrvatsku, a danas smo u Jajcu? Jer kad je počela velikosrpska i četnička agresija na Republiku Hrvatsku, mnogi mladići iz Bosne i Hercegovine pohitali su i bili u prvim redovima obrane mlade hrvatske neovisnosti i mlade hrvatske demokracije. I to je nevjerojatan dar, to je nevjerojatna žrtva koju je Bosna i Hercegovina, koji su ljudi Bosne i Hercegovine, a i sami trpeći takvu agresiju, podnijeli, rekao bih, za totalno pitanje i rješavanje svih problema hrvatskog naroda koji se u tom momentu pred nas naprosto postavio. Koji su to bili problemi? Stvorili smo državu, stvorili smo demokraciju koja je trebala biti srušena. Hrvatska je, rekao bih, bila nepoželjna pojava u to vrijeme. Pogledajmo tamo kakve su bile prilike tada u svijetu. Probavamo se sjetiti tada svih političara, emisara koji su haračili Hrvatskoj i Bosnoj i Hercegovinom i kakve su sve od nas tražili žrtve, samo da ne bismo bili svoji. Gledajući ovdje ove snimke ovih naših momaka, ovih zapovjednika, vidimo da su to zapovjednici i HV-a i HV-a. Vidimo da je najmudriji i najveći Hrvat 20. stoljeća, dr. Franjo Tuđman, shvatio i propovjedao jednu jednostavnu stvar. Da je hrvatsko pitanje jedinstveno pitanje. Od Istre, Vukovara, kroz cijelu Bosnu i Hercegovinu, gdje god žive Hrvati, gdje su obespravljeni, da je to zajedničko pitanje. Volim i zajednički problem. Volim reći kad tijelo boli, kad hrvatski korpus je negdje okrznut, negdje razbijen, da to boli cijeli hrvatski narod. Time želim reći da ova akcija u kojoj su se iskazali naši ljudi iz Republike Hrvatske i ljudi iz Bosne i Hercegovine ukazuje na nešto, a to je, dragi prijatelji, da je jedinstvo Hrvata predispozicija, preduvjet za bilo šta što želimo napraviti, za bilo kakav napredak i progresiju u konačnici za opstanak. Jer hrvatski narod nikad, dragi prijatelji, nije bio opsjednut imperialističkim idejama. Hrvatski narod se uvijek branio. Hrvatski narod je uvijek pokušavao održati svoju egzistenciju, spasiti se, ostati na svojim ognjištima. Najbolji primjer za to je upravo ovdje. Evo, Jajce, ali ne samo Jajce u Bosni i Hercegovini. Ima bezbroj primjera diljem Bosne i Hercegovine, ali i Hrvatske. Ovdje smo se borili samo zato da opstanemo. Da budemo svoji na svom. Da ne budemo sjene na našim vjekovnim ognjištima, što bi neki htjeli. Da nas nema. Bila je to, dragi prijatelji, akcija koja ukazuje i na ono što trebamo raditi u budućnosti. Sjetimo se danas svih naših poginulih. Sjetimo se tih. Nema ovoj dvorani nikog ko nema nekoga koji je stradao, poginuo, ili nikoga ko nije izgubio nekog od svojih bližnjih. Sjetimo ih se kako su oni Hrvatsku htjeli, kako su oni Bosnu i Hercegovini htjeli, kako su poziciju, položaj hrvatskog naroda htjeli u Hrvatskoj danas, Republici Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini. Zar su naši prijatelji pali da danas ne budemo ravnopravni u Bosni i Hercegovini? Zar su naši prijatelji pali da danas sve vrijednosti Domovinskog rata 90. godina, koji su bila pregretnica u hrvatskoj povijesti,
govori o Republici Hrvatskoj, budu obezređivani, budu negirani. Sigurno nisu zato pali, dragi prijatelji, i zato što nisu zato pali, naša obaveza je velika, naša odgovornost je velika, svakog od nas pojedinačno, ali i kolektivno. Bosna i Hercegovina je država triju naroda. Jedan od ta tri naroda je hrvatski narod, koji je konstitutivni. Hrvatski narod je na ovoj zemlji, na ovom tlu, na ovom kamenu, stoljećima ostavljao svoj trag, svoju kulturu, svoj običaj, svoju religiju, svoju vjeru. Po svemu smo bili osobiti, ali smo imali lijep, dobar i kvalitetan suživot sa ostalim narodima. Hrvatski narod je zaslužen što je Bosna i Hercegovina opstala. Vidjeli smo, hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, ali i hrvatski narod iz Republike Hrvatske i snage iz Republike Hrvatske pomogli su da opstane Bosna i Hercegovina, dragi prijatelji. Zajedno smo se borili sa našim prijateljima Bošnjacima protiv velikosrpske četničke agresije. I to je obaveza. To je obaveza za nas da poštujemo naše žrtve, ali obaveza i za naše prijatelje Bošnjake da poštuju na naše pravo, poštuju naše pravo da budemo ravnopravni u našoj domovini Bosni i Hercegovini. Nije ovo patetika, ovo je naša domovina. Hrvatski narod živi u dvije domovine, u Republici Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini. I mi koji živimo u Republici Hrvatskoj moramo imati isti odnos prema Bosni i Hercegovini kao što je i hrvatski narod i Bosna i Hercegovina imala prema Republici Hrvatskoj, i to u kritičnim i najtežim momentima za našu povijest. Zato, dragi prijatelji, kao što jedni druge, živeći kao jedno tijelo i jedna duša, nismo napuštali jedni druge 90. godina, obaveza je i odgovornost da to ne činimo ni danas. Hvala Bogu, nema rata. Hvala Bogu, ljudi ne ginu. Hvala Bogu, ne padaju granate. Ljudi ne bježe u zbjegovima. Nema zapaljenih domova. Ali ima domova u kojima se ljudi nisu vratili. U koje se ljudi nisu vratili. Ima praznih sela Hrvatske. Postoji dio Bosne i Hercegovine koji je institucionalno verificira, koji je nastao na etničkom čišćenju. Postoji dio Bosne i Hercegovine u kojoj se želi taj gubitak kompenzirati tako da se pokuša majorizirati hrvatski narod. Dvije su pogubne tendencije u BiH. Prvi je taj etničkog čišćenja separatistički, a drugi je pokušaj majorizacije. Naravno, ne govorim ovdje o narodima. Narod kao narod, svi žele živjeti u miru, jer zajednički problem ove države je loš standard i skoro pola milijuna nezaposlenih. Ali govorim o političkim elitama, dragi prijatelji, koji imaju veliku odgovornost. Hrvatski političari se bore za promjenu Ustava. Hrvatski političari, za čije jedinstvo sam pledirao sve ove dvije i pol godine, i hvala Bogu da su udruženi u Hrvatski narodni sabor, bore se da što bolje uspiju ostvariti i implementirati našu ravnopravnost. Mi moramo biti ravnopravni. Mi moramo sami birati, odnosno vi morate sami birati svog predstavnika u predsjedništvu BiH. Mi moramo imati naš televizijski kanal. Mi moramo očuvati i održavati našu kulturu i naš jezik. Pa kome to smeta? Kome to smeta? To smo radili stoljećima. Ko želi, ponovit ću još jednom od nas, voditi sjene koji šutke prolazimo ovom zemljom bez imena i prezimena, bez tradicije, bez identiteta? Neće im uspjeti, dragi prijatelji. Iz jednostavnog razloga, vidjeli ste, ne zato što će doći hrvatske snage, da me ne bi krivo shvatili, nego će doći hrvatska pomoć na način da ćemo koristiti sve demokratske metode, diplomatske putove, da spominjemo problem našeg naroda u Bosni i Hercegovini. Oprostite što na današnji dan pričam o ovom, ovo je slavljenički dan,
ali dan koji ukazuje na ono što jesu problemi i što bi trebali raditi. Vjerujte, bilo je kolebanja, bilo je vrludanja u Zagrebu. Bilo onih koji su rekli, pustimo, to je njihov problem, nek tamo dole rješavaju. Da. Može se tako reći ako su ti problemi maleni, ako su beznačajni. Nećemo se mi petljati u komunalne probleme, Jajca, Bihaća, ne znam koje je grad. Ali ako je u pitanju negiranja, identiteta, egzistencije, postanja hrvatskog naroda u našoj domovini koja se zove Bosna i Hercegovina, dragi prijatelji, onda ćemo se i te kako petljati kao hrvatska politika. Vjerujem, kako sam optimist, čovjek dobre volje, čini mi se i dobrohotan, puno prijatelja imam i među prijateljima, dakle i Bošnjacima, vjerujem da ćemo izaći iz ovog problema. Za sad je potrebno ojačati hrvatsko jedinstvo, spomenut ću izbore, možda nije dan, dobiti izbore što uvjerljivije, raditi na promjeni Ustava i doista dovesti Hrvate u poziciju ravnopravnosti. I vjerujte mi, ponavljam stalno, dok god Hrvati u Bosni i Hercegovini ne spavaju mirno na svojim ognjištima, u svojim kućama, do tada ni mi od Pule do Osijeka, Varaždina, Splita i Dubrovnika ne možemo i nećemo mirno spavati. Mi smo sa vama, zato, ne zato što smo sa vama, nego zato što smo isto, dragi prijatelji, mi smo isti narod u dvije domovine. I da ne duljem dalje, pogotovo nakon naše očekivane pobjede sljedeće godine, očekujte našu veću aktivnost, aktivnost Republike Hrvatske i Zagreba u pomoći da riješimo probleme Hrvata u Bosni i Hercegovini. Prema tome, na kraju, sve vas pozdravljam. Još jednom čestitam ovaj dan. Čestitam i vama. Čestitam i našim prijateljima, Bošnjacima, kojima je neizmjerno vjerujem i vjerujem u suživot. Čestitam da ćemo se zajedno odrediti prema onom koji je bio glavni agresor u Bosni i Hercegovini, oprostiti, ali nikad zaboraviti. Čestitam svima ovaj dan i dragi prijatelji, neka živi Bosna i Hercegovina, neka živi hrvatski narod, svi narodi koji žive u Bosni i Hercegovini, neka živi Republika Hrvatska. Hvala vam lijepo.